Rajko Dujmić umro je prije godinu dana. Bio sam u Puli kao što sam i sad, ali nije me potakla godišnjica njegove smrti koliko jedan intervju koji je povodom te smrti objavljen, a inače je rađen prije 30 i nešto godina. Rajko Dujmić govori o sebi kao o bogatunskom djetetu koji je imao sve i u kojeg su roditelji strašno uložili, pa su ga poslali u glazbenu školu da uči violinu, ali tamo ga je učiteljica mlatila po ušima s gudalom, a kaže jedan drugi profesor koji je bio boksač i džezer, koji je savršeno svirao džez, a onda je jedan dan došao pa je namlatio Rajka Dujmića jer nije htio vježbati. Ali Rajko Dujmić očito i nije bio za to da satima vježba violinu, da bi jednog dana bio u nekakvom orkestru. Istjeran je iz te akademije zato što je otkrio klavijature. I tu počinje ono što svi znamo. Sa 13 godina osniva svoj prvi pop band, sa 16 već nastupa i zarađuje, a vrhunac su Novi Fosili, kada on kao najmlađi član biva doveden, sjećate se onog bubnjara, nažalost, eto, pokojni je, strašno je puno pokojnika u tim Novim Fosilima, koji je isto tako prepoznao njegov talent, njegovo skladateljsko umijeće. Mislim da o Novim Fosilima i njihovim uspjesima uopće ne treba pričati. Ko to ne zna, taj je možda malo izvan vremena i prostora. U svakom slučaju, prava je šteta da Rajko Dujmić nije rođen u Americi. Da je sa takvim skladateljskim umijećem, on bi bio milijunaš, bio bi na ljestvicama svijeta, svi bi znali tko je Rajko Dujmić, a imao bi i toliko para da može otići u neku ekskluzivnu kliniku za odvikavanje, jer svi smo svjedočili njegove tragedije, alkoholizmu, narkomaniji, jadan, znao je tući i ženu i tako dalje, ali molim lijepo, i najveće zvijezde američke i engleske su isto to radile. Dakle, kad čovjek ima nekakav čuk u glavi, kad ima nekakav talent, onda se on razlikuje, onda je vjerojatno osjetljiviji od drugih ljudi. Zato Rajko Dujmić, unatoč tom zadovoljstvu skladanja, i ne samo za Nove Fosile, pa on je skladao za sve zagrebačke slavne pjevače onog doba, tako da na stotine tih pjesama sa lista, među prvih 10, a ni ne znam koliko na prvom mjestu je on skladao. E, vidite, da je dakle u toj Americi živio, bio bi slavljen bez obzira na sve. A ovako će se uvijek naći neki jalnuš, neki smrad hrvatski koji će negirati, jer mi ne dopuštamo sebi da netko posebno sposoban, posebno kvalitetan bude bolji od nas. Mi se volimo pacati u septičkoj jami zla, nepotizma, klijentelizma, gluposti i deseterorazrednosti.